Dobro večer, dragi gledatelji. U preambuli Ustava Republike Hrvatske stoji da je Hrvatska nastala na antifašizmu, no čini se da je to samo slovo na papiru. U stvarnosti, u zadnjih 18 godina, političke struje, kao da koketiraju s ustaštvom, nema jasnog određenja spram NDH tvorevine i stalno netko ističe da to nije bila samo kvislinška tvorevina, već i vjekovna težnja hrvatskog naroda. Evo najsvježijih primjera. 12 maturanata srednje škole iz Makarske na kraju svog srednjoškolskog obrazovanja slikalo se za školski godišnjak pod Hitlerovom svastikom, a jedan je maturant čak predlagao da Jasenovac i Gradiška Stara budu himna njihove generacije. Hrvatski iseljenik Josip Bašan, koji živi u Čikagu, ovog je ljeta u Slunju postavio mramornu ploču s tekstom Hrvatski vitez Jure Francetić, slava mu. Početkom ljeta pokop nekadašnjeg zapovjednika logora Jasenovac Dinka Šakića u ustaškoj uniformi uz misu zahvalnicu dominikanskog svećenika Vjekoslava Lasića. Potom doček Zvonka Bušića, koji je u Sjedinjenim Državama proveo 32 godine u zatvoru zbog pogibije jednog policajca i ranjavanja trojice drugih prilikom otmice aviona. U Zagrebačkoj zračnoj luci dočekali su ga ljudi obučeni u ustaške uniforme. I konačno, tu su i koncerti Marka Perkovića Thompsona, na kojima se često pozdravlja ustaškim pozdravom za dom spremni i ističe ustaško znakovlje. Održavanje jednog koncerta nedavno je sufinancirala Zagrebačka gradska uprava, a među posjetiocima se često mogu vidjeti i hrvatski ministri. Fašizam, nova uskrsnuća, to je tema naše večerašnje Latinice. Pitanje za vas, dragi gledatelji, glasi: podržavate li zabrane Thompsonovih koncerata u Istri? Ako podržavate, nazovite broj 060-561-561. Ako ne podržavate, nazovite broj 060-562-562. Vaše komentare primamo na SMS broj 61916 i objavljujemo tijekom cijele emisije. O ikonografiji koja prati Thompsonove koncerte imamo veliku priču Nataše Ban Leskovar s naslovom Ustašluk nije nestašluk. Početak 21. stoljeća. Na pozornici crna odjeća, hladno oružje, zastave i mračne poruke protkane rodoljubnim zanosom. Publici, ustaške kape, majice, zastave, šalovi. Od samih početaka Marko Perković Thompson pokazivao je kako mu je ustaška ideologija bliska srcu. Za vrijeme rata HDZ-ova vlast je odobravala pa i poticala takve ustaške pokliče. Kad je rat završio, međutim, Thompson je i dalje svoj prvi hit počinjao na jednaki način, s rukom u zraku kako bi ustaški pozdrav bio potpun. Smjena vlasti 2000. od njega je gotovo napravila narodnog heroja, ali s ustaškim predznakom. U svojoj poznatoj izjavi rekao kako lijevo ne skreće ni na semaforima. Pjesmama je optuživao vlast da ne mari za one koji su domovini darovali život i krv. Koalicijska vlast preslaba i neodlučna, kako u obračunu s ustaškim simbolima, tako i u sankcioniranju izjava rasne i etničke diskriminacije, čvrsto je žmirila čekajući da sve to prođe, a mržnja je bujala i prelivala se preko zidova stadiona i sportskih dvorana. Thompson se pretvarao kao da s time nema veze. Pivalo se hrvatske pisme, pivale se moje pisme. Sad zašto to smeta?
tim novinarima, da pone pojedini novinari, da ja provlačim kroz svoje pisme te tri ljubavi, te tri vrijednosti koje su meni najvrijednije i nama svima, jel, to je Bog, obitelj i domovina, jel, sad vjerovatno, ne znam šta bi rekao, malo sam zbunjen kad se tiče toga, ali mislim, ja mogu reći, i to je moje pisme govore, ne vidim tu nikakvog zla, ne vidim tu nikakve mržnje. Ako niste dobro čuli, ponovimo još jednom, ima li mržnje u ovim uzvicima s njegovog koncerta? Ipak reagirao nije nitko. Prije izbora 2003. pozivao je narod da sruši komunističku vlast. Na vlast se vratio HDZ, a ustaška obilježja na njegovim koncertima i dalje se nose. Na koncertima se ustaški pozdrav mrvicu modificirao. Publicist Slavko Goldstein uspoređuje Thompsonovo veličanje nacizma s austrijskim desničarem Jergom Haiderom. Kako ga ne veliča kad diže ruku i viče za dom spremni? Pa hajde, ne možete zamisliti da bi Haider digao ruku i rekao Sieg Heil. To ne možete zamisliti. On bi izgubio i svoje glasače i sve. Tu su ipak razlike velike, iako je on radikalno desno orijentiran. No glas koji je pratio Thompsona stigao je i u daleku Nizozemsku, gdje su vlasti prepoznale fašističke poruke i opasnosti koje se ispod njih kriju. Uz pritisak židovske zajednice zabranjen mu je koncert u Amsterdamu, a u Rotterdamu je smio tek pozdraviti publiku. Ovo je nenormalno, znate. Znate vi dobro o čemu se radi. U komunizmu su nam zabranjivali, u demokraciji nam opet zabranjivaju. Možda tada nije znao da se u demokraciji o pojmovima kao što su antisemitizam i rasna isključivost uopće ne raspravlja. Fašističkim Thompsonovim porukama Nizozemska je zalupila vrata. Drugi su slijedili kasnije. Thompson je smatrao da su mu Židovi naštetili. Nemam ništa protiv Židova, ali znamo da ni Isus Krist nije imao ništa protiv njih, pa su ga svejedno razapeli. A kamoli neće mene. Thompsonova privrženost ustaškim pjesmama Hrvatskoj je bila dobro poznata. Takve pjesme rado i bez ikakvih sankcija pjevaju posjetitelji njegovih koncerata. Ustaške mi pjesme ne smetaju, dapače pjevam ih, a želi li netko pjevati partizanske pjesme, neka ih pjeva. To uopće ne bi trebalo smetati ni meni, ni njima. Kad je objavljena ustaška pjesma Jasenovac i Gradiška stara, koju je s pratećim vokalima izvodio nekoliko godina ranije, javnosti je ipak bilo dosta. Krvoločni tekst proizveo je buru reakcija, a pjesmu ste u cijelosti mogli čuti u emisiji Latinica o Thompsonu. Šapljini. Klaonica bila u Čapini, klaonica bila. Puno Srba, Neretva nosila, puno Srba, Neretva nosila. Hey, hey! Kasnije je tvrdio da tu pjesmu nije pjevao, a na svojoj službenoj internet stranici rekao da jest. I to su prenijele sve novine. Pjesme sam pjevao zajedno sa stotinama tisuća Hrvata tijekom Domovinskog rata, kada je četnička agresija ugrožavala samu opstojnost Hrvatske države i naroda, kada su tisuće hrvatskih mladića ginule braneći naše vrijednosti i goli život od četničkog noža. Četnički nož i ustaška kama po nečemu su isti, oboje donose smrt. A smrti je u doba NDH bilo u izobilju, za sve politički nepočudne i rasno neprihvatljive. To su činjenice koje neuka mlađarija s Thompsonovih koncerata još nije usvojila. U koncertima i oko njih pjevaju ustaške pjesme, svima onima koji znaju što one znače i koje vrijeme prizivaju, ledi se krv u žilama. Zaboravi znanje.
Za razliku od onih posjetitelja koncerata koji su se rodili tek u Hrvatskoj državi, Slavko Goldstein sjeća se pravih ustaša i njihovih zlih ciljeva. Na ljutu ranu ljuta trava. To je opravdanje koje je Pavelić, to je Pavelićevo geslo, kojim je opravdavao genocid nad Srbima. To je glavna Pavelićeva parola kad god se razgovarala o njegovim represalijama protiv Srba. I kad to Thompson kao refren ponavlja u svojim pjesmama, poruka je u najmanju ruku vrlo problematična, a čini mi se da bi se mogla reći i proustaška. Najveće je neprijateljstvo mračnog ustaškog režima bilo usmjereno prema Židovima i Srbima. Tako i danas Srbi u Hrvatskoj s nemirom osluškuju što se to pjeva na Thompsonovim koncertima. On se, kažu nam u Srpskom narodnom vijeću, obraća onima koji su izgubljeni u tranziciji, koji su iznevjereni i traže krivca. Dok se na njihova nezadovoljstva, ponekad i bijes, kaleme Thompsonovi pozivi na ponavljanje fašističke prakse iz Drugog svjetskog rata, predstavljanje ratnih zločinaca kao uzora, rituali, ikonografija njegovih koncerata koji podsjećaju na fašističke, jasno je da i ljudi iz srpske zajednice dijele zabrinutost povodom svega toga. Da ima bojazni, pitanja kako će ta energija biti iskorištena, do čega će ona dovesti. Perković Thompson trudi se biti provokativan i angažiran. Nejasno je međutim oko čega se on to angažira i protiv čega protestira, pita se novinar Gordan Malić. Jer iz svega što Thompson govori, iščitava se pobuna protiv slijednika hrvatskih socijalista, SDP-a. A SDP, podsjetimo, već odavno nije na vlasti. Pa kako onda SDP smeta Perkoviću Thompsonu? To je zapravo prvi protestni pjevač. Ako uzmemo u obzir tradiciju protestne pjesme, koji se buni protiv oporbe, jer se ne usudi buniti protiv establishmenta. Što znači da je on sumnjiv protestni pjevač. Njegova je pobuna nevjerodostojna. No buneći se protiv opozicije pjesmama o herojskoj prošlosti i kamenom zavičaju, Perković je skupio odanu sljedbu poklonika koji hodočaste po njegovim koncertima diljem Hrvatske. U doba koalicijske vlade na tribinama su sjedili umirovljeni generali, bivši obavještajci, državotvorni pisci, sportaši. Danas im se posve otvoreno pridružuju članovi HDZ-ove vlade. Ministar Primorac čest je gost Thompsonovih koncerata. To je jedna hrvatska mladost, mislim da je bilo 10.000 ljudi, bilo je sjajno, dostojanstveno. Ministar prosvjete i obrazovanja, koji pohodi koncerte na kojima se viču ustaški pozdravi, nije imao vremena za intervju s nama o toj temi. Prezauzet je za snimanje ovih dana i Berislav Rončević, ministar unutarnjih poslova, kojeg, kažu, s Thompsonom vežu bliski prijateljski odnosi. A možda manje prijateljstvo, a više interes, veže SDP-ovog zagrebačkog gradonačelnika s režimskim pjevačem. Milan Bandić stoji iza kontroverzne odluke kojom se Thompsonu, kojim se previše često zabranjuju koncerte u inozemstvu, dozvoljava koncert na glavnom zagrebačkom trgu. Za objašnjenje tog svog poteza Bandić je delegirao šefa gradskog ureda za branitelje Miodraga Demo. Koncert su, kaže nam, tražili branitelji i gradonačelnik ga je odobrio. Pa gledajte, ako su to branitelji tražili, doista 80.000 branitelja koje imaju status branitelja, to 80.000 ljudi u gradu Zagrebu plus 2-3 člana njihovih obitelji, apsolutno mi moramo njima izaći u susret i to im omogućiti. A na kraju krajeva, taj koncert mislim da nije nikakve loše poruke poslao. 80.000 branitelja je 80.000 glasova na koje bi SDP-ov gradonačelnik Bandić rado računao na predstojećim izborima, pa čak i ako se na trg donesu ustaške kape, kojih je bilo, a i vikalo se, ubi, ubi Srbina. Čudi me da ljudi ne shvaćaju opasnost od toga da djeca koja ne znaju o čemu govore, kad skandiraju ubi, ubi Srbina, zapravo postaju plodno to da neka od njih zaista bilo kada u takovim stvarima i sudjeluje. Demo takve uzvike na trgu nije čuo, ali uzviku za dom spremni ne vidi ništa sporno. Ljudi su spremni valjda braniti domovinu. A ja ne znam zašto taj uzvik nekome smeta. Ja nemam pojma.
I tu nas priča dovodi do nekoga koga još nismo imali prilike upoznati u Hrvatskoj. Policijskog inspektora Josipa Gašparca, koji se nekoliko dana nakon koncerta drznuo početi pisati prijavu protiv nepoznatog počinitelja radi rasne diskriminacije i proustaških ispada na Thompsonovu koncertu. Samom je Thompsonu inspektor Gašparac poslao poziv na obavijesni razgovor. No poziv je brzom akcijom nadređenih storniran, a inspektor je suspendiran i kaznena je prijava spriječena. Pokrenut je disciplinski postupak, međutim, odmah se vidjelo da tu nema protupropisnih elemenata, jer je on radio sasvim u okviru propisa i sa znanjem nadležnih. Ali disciplinska prijava je onda krenula drugim pravcem na neke minorne stvari, kao što je korištenje auta u privatne svrhe baš toga dana. Ravnatelj policije u suspendiranom inspektoru je izrekao mnogo ružnih riječi, a čelni ljudi Zagrebačke policijske uprave smijenjeni su. Jedan je mladić kažnjen zbog nošenja ustaških obilježja. To je prva kazna u svih ovih 17 godina otkad se na koncertima Thompsona diže ruka u zrak i pjeva Anti Paveliću. Marku Perkoviću Thompsonu nije se desilo ništa. Ni zabranjivanje njegovih koncerata po inozemstvu HDZ-ovu vlast nije potaklo da se pozabavi ustaškim znakovljem i pjesmama na nastupima u Hrvatskoj. Možda i zato što je on režimski pjevač koji privlači HDZ-ovu izbornu bazu, smatra novinar Malić. Između imidža Hrvatske u svijetu i pobjede na izborima, HDZ će uvijek odabrati pobjedu na izborima. Prema tome, zato se na njegovim koncertima pojavljuju ministri. Zato je establishment u izravnom doticaju sa projektom Thompson. Jedina osoba na vlasti koja neuvijeno kaže što o Thompsonovim porukama misli, predsjednik je Mesić. Mene ne smeta Thompson, mene smetaju njegove poruke. Mene smeta da Thompson završava svoju pjesmu za dom spremni, a znamo koliko je Grkljana prerezano pod tim pozdravom. Marionetska fašistička NDH umrla je prije 63 godine, no preko Marka Perkovića Thompsona i njegovih istomišljenika još uvijek određuje našu budućnost. Dok se god fašistički simboli tretiraju kao dječja igra, NDH i dalje živi. Nataša Barleskova, Latinica. Puno stvari imamo za iskomentirati nakon što smo vidjeli ovu veliku priču kolegice Nataše Ban Leskovar, ali prije toga, dragi gledatelji, jedna važna informacija za vas. U večerašnju emisiju pozvali smo i gospodina Petra Šalu, odvjetnika, i jednog od potpisnika peticije protiv zabrane Thompsonovih nastupa, ali i gospodina Zdravka Barišića, menadžera Marka Perkovića Thompsona. Oni su poziv prihvatili. Međutim, na kraju, kao što vidite, ove dvije stolice su prazne, ipak nisu došli u emisiju. Gospodine Kajin, kako to komentirate, taj nagli nedolazak u dogovorenu emisiju? Pa ja najvjerojatnije neću imati prilike upoznati Thompsona, ali mi je silno krivo da gospodina Barišića nema ovdje, bivšeg zastupnika HDZ-a i jednog od svojedobno agenta Suzupa od 95. ako se ne varam, negdje do 2000. godine. Međutim, ja sebi i hrvatskoj javnosti postavljam upravo ovo pitanje koje postavlja ovaj vaš film ili reportaža. Što bi se dogodilo, na primjer, u jednoj Njemačkoj da netko dođe na neki koncert i pozdravlja sa Sieg Heil kao što ovaj Thompson pozdravlja za dom spremni? Što bi se dogodilo, pazite, na nekom takvom koncertu, pa momentalno bi je u zatvor. Što bi se dogodilo kada bi u jednoj Njemačkoj na koncerte publika dolazila sa svastikama i kada bi se tamo skandiralo, ne znam, ubi Židova, ubi Hrvata, ubi Trčina, kao što se na našim koncertima Thompsona skandira ubi Srbina. Pa ne da bi ti ljudi u zatvor, oni bi momentalno završili u nekoj luđačkoj košulji. Što bi se dogodilo sa njihovim ministrima kada bi odlazili na takve koncerte? Pa momentalno bi bili razriješeni u njihovom parlamentu. Konačno, što bi se dogodilo sa političkim frakcijama u jednoj Njemačkoj koje bi organizirale takve koncerte? Najvjerojatnije bi ih Ustavni sud preko noći zabranio. Međutim, kod nas je jasno sve moguće i vjerojatno će to u Hrvatskoj još neko vrijeme potrajati, ali nadam se da neće svo vrijeme Thompson na prostoru Republike Hrvatske pjevati, jer želim vjerovati.
Ko više o tome budemo govorili, to će on biti slabiji. Od kad smo o tome počeli govoriti, negdje u 7. mjesecu, ipak ta publika počinje skidati te kape sa ustaškim simbolima. Ako ništa drugo, mogu reći da smo ih na neki način preodjenuli. Na tim koncertima se nakon ovoga sramotnog zagrebačkog koncerta, bez obzira što je tamo došlo gotovo 60.000 ljudi, više ne skandira ubi, ubi Srbina. Možda za početak to nije mnogo, ali isto tako tvrdim da nije niti malo. Gospodine Kajin, jeste li dakle vi onda za zabranu Thompsonovih koncerata ili nešto drugo? Ma, pazite, mi imamo ovdje dvije polemike. Jedni će tvrditi da, da se ne smije normalno zabranjivati, to je tvrdio čak i HHO, treba tolerirati netolerantne, što čime ja apsolutno se ne slažem. Tvrde da njima treba dopustiti pravo na rad, međutim, kao što je i pokazano, naš ustav, nota bene, počiva u preambuli na vrijednostima antifašizma. I samim time, nitko nema prava ustašovati na ovim prostorima. Ne samo to, nego i ustav i svi ostali od kaznenog zakonika nadalje govore ne mržnji, ne ksenofobiji, ne isključivosti. Pa prema tome, pitam se što je to kada netko pozdravlja sa rimskim pozdravom i skandira za dom spremni ili jednako tako loše ili još i gore, jer to doista mnogima ledi krv u žilama kada se skandira ubi, ubi Srbina. Mislim da će i Thompson prije ili kasnije, a njegov menadžer koji je prisegao na ustav kao i ja kada je polagao zastupničku prisegu ili kada je polagao prisegu u tom Suzuku, morat će shvatiti da je hrvatski antifašizam onaj koji je Hrvatsku odredio i opredijelio. Nažalost, šta ćemo kada u ovoj zemlji ima još uvijek onih kojima je milija ona Tuđmanova maksima da je NDH bila težnja i hrvatskog naroda. Međutim, barem mi koji smo ostali u ovoj emisiji, složit ćemo se da to niti je bila država, niti je bila nezavisna, niti je kao takva mogla egzistirati. Upravo obrnuto, bila je i genocidna, odrekla se dijela svog teritorija, prije svega mislim ovdje na Dalmaciji, zasnivala se na rasnim zakonima i žalosno je da danas u ovoj zemlji ima još uvijek, pod navodnicima, sljedbenika te ideje. Ja tvrdim da ovi mladi ljudi koji dolaze na te koncerte sigurno nisu toliko naivni da ne znaju zašto se opredjeljuje. Da se njima manipulira, to je točno, ali toliko povijesti znaju da je fašizam, kao što bi rekao Papa Benedikt XVI, zlo protiv Boga, apsolutno zlo, i da to zasigurno nije dobro. Čemu taj protest, čemu ta isključivost, čemu ta mržnja, čemu ovakvo demonstriranje tim simbolima, to će možda neki sociolozi... Još jedno pitanje za vaš samo, gospodine Kajin. Vi ste tu spomenuli neke agente Suzupa, dakle neke obavještajne službe i slične stvari. Ja pretpostavljam da većina građana razumije ipak u Hrvatskoj da cijela ova priča sa Thompsonom i njegovim koncertima nanosi Hrvatskoj štetu i na vanjsko-političkom planu i na unutarnje-političkom i što se tiče nekakve naše evropske budućnosti, da nam to može samo naškoditi. Znači li vam se to ovdje o nekakvoj priči koju kao da namješta nekakav, recimo, kos u vrijeme rata, dakle neko ko zapravo ne voli Hrvatsku i ne radi dobro za Hrvatsku? Pa sigurno da to nije dobro za Hrvatsku. To je najvjerojatnije dobro za njegove privatne interese. Nemamo mi zaboraviti da je on je jedini valjda danas pjevač u Hrvatskoj koji na Trg bana Jelačića može privući 60.000 ljudi. Zašto je tome tako? E, time bi se trebali neki drugi pozabaviti. Ja želim, međutim, nešto drugo reći. Nostalgičara za nekim fašizmom, za nekim nacizmom ima diljem svijeta. Međutim, nigdje oni nije im data mogućnost da tako slobodno nastupaju u medijima kao što je to slučaj u Hrvatskoj. Nigdje im nisu dostupne pozornice za njihov nastup, a pogotovo ne da mogu nastupati u nekim raznim televizijskim emisijama i tome slično. U Hrvatskoj je sve moguće i želim vjerovati da ovakve emisije te mlade ljude od Istre pa nadalje mogu podučiti da ovo nije dobro za njih, da ovo nije dobro za kraj u kojem su rođeni i da ovo sigurno nije dobro za Hrvatsku i da to nema budućnosti za nikoga.
Doktore Banac, vaše stajalište je nešto drugačije. Vi ste prosvjedovali protiv zagrebačkog koncerta Thompsonovog, rekavši da je neprimjereno da se na glavnom zagrebačkom trgu, koji ima simboličku i društvenu važnost, održava koncert s kojeg se odašilju isključive poruke koje razdvajaju ljude. Međutim, nakon toga, vaš HHO je stao u zaštitu pjevača Thompsona, osudivši zabranu njegova nastupa u Umagu. Mi smo dali čak tri izjave. Mm-hmm. Točno je da se prva posebno odnosila na činjenicu da je jedan od najvažnijih trgova u Hrvatskoj, Trg Bana Jelačića, dan od gradonačelnika Bandića za ovaj koncert. I još gore, da je taj koncert plaćen, honoriran novcem svih poreznih obveznika, prema tome i onih koji se ne slažu sa porukama gospodina Thompsona. Ja se naravno ne slažem s porukama gospodina Thompsona. Ja doista mislim da su njegove poruke vrlo štetne, profašističke, o tom nema nikakve rasprave. Međutim, kako se boriti protiv njegovog utjecaja? Gospodin Kajin nije jasno odgovorio je li on za zabrane. Meni je bilo važno znati je li on apsolutno za zabrane ili misli da tu moramo napraviti jednu distinkciju poput one koju smo mi pokušali napraviti. Naime, nismo za to da se javni prostori i javni novac troši na Thompsonu, ali jesmo za to da se Thompsonu ne onemogućava pristup privatnim prostorima iznajmljenim od privatnih menadžera, jer kad bismo mu to zabranili, onda bismo doista bili u jednoj situaciji gdje bismo dovodili u pitanje neka njegova prava. Ne samo njegova, nego i prava gospodina Kajina, jer sve ono što branite mora biti na neki način uopćeno. Zabrane se mogu podnijeti tek kad su vrlo ciljane, vrlo precizne i imaju vrlo jasnih razloga. Gospodin Kajin je govorio o činjenici da je, recimo, svastika, da su stanoviti znakovi, parole i tako dalje zabranjeni u Njemačkoj. To je točno. Također je točno da ti isti znakovi, recimo, nisu zabranjeni u Austriji. Postoji čitava lepeza pristupa nekim problemima. Ja ne branim ni jedan ni drugi model, ali mislim da bi u jednoj zemlji gdje sloboda javnog djelovanja nije neka dubinska tradicija, a tome nisu doprinijeli samo ustaše, nego također i komunisti, da u takvoj sredini ono što trebamo braniti je liberalne vrijednosti. I dok Thompson pjeva čak i nešto što im se ja nikad neću složiti, on nije takva opasnost kao zabrana svakog njegovog djelovanja pod uvjetima koje sam spomenuo. A dodao bih možda još samo i ovo. Sve ima svoje granice. Mi u Hrvatskoj, bez obzira što je rečeno večeras, a mnogo toga netočnog je rečeno, mogu se na to i vratiti, nemamo organizirani fašistički pokret. Mi imamo, gospodin Kajin je bio vrlo precizan, stanovite ustašo nostalgičare. To imamo. Ali mi nemamo organizirani fašistički pokret. Mi nemamo niti jednu organiziranu stranku koja ima perspektivu ne samo zauzeti vlast, nego nema perspektivu izabrati jednog saborskog zastupnika. To je činjenica. To govori da stvari nisu tako loše kao što neki žele prikazati. I također govori o tome da je jedini pravi pristup ovim problemima edukacija i razgovor sa tim mladim ljudima koji, ja mislim, doista ne znaju mnogo o razdoblju Drugog svjetskog rata, ne znaju čitav niz činjenica, a osim toga, i ovo je ključna stvar, 90. godina dobili su čitav niz poruka sa samog hrvatskog državnog vrha koji idu suprotno svemu ovomu što smo mi do sad večeras rekli. To moramo znati. Ovakva jedna emisija, oprostite, 90. godina ne bi bila moguća u Hrvatskoj, na hrvatskoj televiziji. Stvari su se promijenile. Vi ste govorili da nekakav emigrant gradi spomenik Francetiću gdje god je bilo. To je točno. Jedan čovjek je to napravio. Također je točno da su ulice koje su 90. godina nosili ime bile budaka. Da su spomenici tom čovjeku. Da su spomenici tom istom Francetiću, zbog kojim smo govorili, srušeni
i to pod Sanaderovom vlašću. To također moramo priznati. Prema tome, apsolutno sam za raspravu, apsolutno sam za to da se posebno mladi informiraju o našoj prošlosti. Na kraju kolega Goldstein i ja ovdje, mislim, to pokušavamo raditi na sve moguće načine. Sve te pojave treba objasniti i kontekstualizirati, ali nije dobro zabranivati kao jedini metod borbe protiv pojava stanovitog ustašo-nostalgičnog rezentimana, recimo. I nije dobro ono što je u biti jedna kontrakulturalna pojava. U ovom trenutku ne više od toga predstavljati ozbiljnom političkom opasnošću. Kad postane, onda zato postoje drugi metode rada i drugo oružje. I u tom slučaju ja bih bio apsolutno za vrlo oštre sankcije, ali nismo u toj fazi. Ok, hvala vam. Možda replicirate? Možete? Da. Pa ja bih rekao ovako da 90. godine i 91. i 92. i 93. u ono olovno vrijeme neke od nas smo na isti način govorili i progovarali kao što progovaramo i danas 2008. Ja jednostavno ne slažem se s ovom tezom da treba tolerirati netolerantne. To toleriranje netolerantnih zapalilo je svijet. Ali nisam ja to izmislio, gospodine Kajin. Ne, ali to sam pročitao. To je službeno izvješće HHO-a. To je zapalilo svijet, ne znam, tamo 30. ili 40. godina. To je konačno na neki način dovelo na vlast jednog Miloševića i tome slično. Da ja sada objasnim našu poziciju glede njegovih nastupa u Istri. I kada je bila riječ o Umagu, nitko njemu nije ništa zabranjivo, ali je istina da smo sve učinili da do tog koncerta ne dođe. Šta je bio light motiv? Upravo ovaj koncert u Zagrebu, gdje su tisuće i tisuće ljudi skandirali ubi, ubi Srbina i gdje se ponovo išlo sa pozdravljanjem za dom spremni i tome slično. Rekli smo posve otvoreno. U Istri se neće ustašovati, u Istri nitko neće skandirati ubi, ubi Srbina. Što sam ja učinio? Ja sam nazvao predsjednika Mesića, rekao gospodine predsjedniče, vi dolazite na ATP turnir kao pokrovitelj, ali dolazi i Thompson. Predsjednik Mesić je decidirano rekao, ako dođe on, onda ja neću doći. Rekao, pa dobro, možda nisam najpreciznije, trebao bi on doći dva dana kasnije. Onda im poruči, kaže meni predsjednik Mesić, da ja neću doći dva dana ranije i na toj poruci sam mu iskreno zahvalan. Ja osobno držim da naši gradovi imaju pravo na političku poruku kome hoće, kome neće ustupiti neki javni prostor. Ja to držim i dok je u onim sredinama, dok IDS ima legitimitet, želim vjerovati da Thompson neće dobiti priliku za takve nastupe jer ih doživljavamo jednom otvorenom provokacijom. Što kažete na Thompson? Samo da čujem. Ja bih ipak, kada se mora nekome vjerovati, upravo u ovoj priči oko toga što je predsjednik Mesić učinio ili nije učinio, više vjerovao predsjedniku Mesiću, koji je dao izjavu, upravo nakon ove izjave Hrvatskog helsinškog odbora, da mu nikad nije palo na pamet pokušati zabraniti jedan Thompsonov koncert, da je to potpuno netočno. Ja ne znam, gospodine Kajin, ja bih želio vjerovati da nam predsjednik Mesić govori da je pravo informaciju. Nije on to napravio, Bože dragi. Ovi kažu, pa policija će treba spriječavati nošenje tih ustaških kapa ili skandiranje ubi, ubi Srbina. Pa kako će policija to spriječiti kada je pola vlade na njegovim koncertima u prvom redu? Pročitao sam na njegovim stranicama jednu malu crticu, gotovo kao anegdotu, što se dogodilo u Vinkovcima. Pustimo samo Gašparca koji je izgubio posao. Pa jasno, policajac ću reći, pa zar i ja da izgubim posao? Imam dvoje djece, imam ženu, pa neću se igrati sa svojom egzistencijom i egzistencijom svojih sinova ili kćeri. U Vinkovcima počinje koncert, nešto se dogodilo, nestalo je struje i šta dalje imamo, što slijedi? Policija njemu traži po gradu sa plavim svjetlima agregat da može koncert uredno započeti. Gospodine Kajin, što kažete na Thompsonove izjave da on sve ovo što vi radite zapravo doživljava kao komunizam i da će on to ubiti? Pa, zna on jako dobro da danas nema pod navodnicima komunizma ni u Istri ni u Hrvatskoj. Oni se reflektiraju
upravo na taj naš hrvatski, samim time i istarski antifašizam, na jedan pokušaj da ipak u jednoj sredini se sačuva ta tolerancija, da se sačuvaju te međuetničke vrijednosti, da to građane ne dijele, nego da naprosto taj kruh svagdašnji pokušamo dijeliti svi zajedno. I u dobroj uključuje, da li to uključuje podizanje spomenika Josipu Brozu Titu, što je predsjednik vaše stranke učinio prije nekoliko godina u Pazinu? Pa, slušajte, ja mislim da bez antifašističkog pokreta, da bez Josipa Broza Tita, nikada Hrvatska ne bi bila integrirana u sadašnjim granicama. To... Ne mislim ovdje samo na Istru, na Rijeku, na Zadar, na otoke, nego i neke druge krajeve. Sad, da li će se neko sa time složiti, da li neće, ja sigurno u ovom konkretnom slučaju dajem apsolutno za pravo Ivanu Jakovicu. Ali to također moramo staviti ovaj kontekst, znate, to ne možemo prešutati. Jer to je činjenica. Okay. Idemo našeg sljedećeg gosta. Doktor Ante Mandarić, liječnik iz Đakova. Danas veliki antifašist. Mogu nekoliko reći o vama. Dakle, potiče iz radničko-seljačke obitelji iz Vrlike u Dalmatinskoj Zagori. Nikad niste bili član SK-a, tako? Nikada. U vrijeme bivše države pomagali ste katoličku crkvu, za što imate i zahvale. Da, evo imam. Ako kamera može prikazati. Ovo je kanonik. Gospodin preuzvišeni Wilhelm Hirschenhauser kaže u znak zahvalnosti gospodinu doktoru Mandariću 26.8.1983. Zapamtite, prije 25 godina. Inače, gospodine Mandariću, vi ne potječete iz partizanske obitelji. Vaš otac je radio u Minhenu kao građevinski radnik. Stric vam je bio domobran. Ujak je bio i poginuo kao ustaša. Dva ujaka. Da. Dva ujaka, to su bili neuki momci s planine Svilaje koji su mislili da se bore za Hrvatsku, ali vi danas znate da to nije bilo tako. Možete nam reći kako ste vi onda, unatoč tom vašem obiteljskom pedigreju, danas promijenili stališta i držite da ste veliki antifašista? Gledajte, zato što sam suočen sa nizom laži protiv onoga sistema. Sami ste rekli da sam iz ratničko-seljačke obitelji, a moj otac je bio 1910. godište. I on mi je puno puta rekao da je njemu neko rekao za vrijeme Kraljevine Jugoslavije: tvoj sin će biti doktor, ja bi rekao ti nisi normalan od radnika da bude doktor. Jel? Međutim, to za nove vlasti ne da je bilo moguće, nego je bilo izbilja. To sam ja primjeršuje to. Sad se mnogi obrušuju na taj komunizam. Gledajte, zapravo kršćanstvo je u stvari komunizam. Prvi kršćani nisu imali privatnu imovinu, svako je pridonosio koliko je mogao, a njemu je zajednica davala u skladu sa njegovim mogućnostima. A u Hrvatskoj danas preko 90% se izjasnilo makar na popisu stanovništva kao kršćani, bilo da su katolici, pravoslavni ili protestanti. To što je komunizam u svojoj prošlosti imao i mračne stvari, pa zar ih nije imala katolička crkva? Sjetimo se samo inkvizicije. Mislim da je bitna ideja, poruka. A to dolaskom ove države se enormno blati i to je mene navjelo, iako ja velim vam, nisam nikada bio član Saveza komunista, da se na neki način, koliko ja mogu, ja nisam neki utjecajan čovjek, ja sam mali čovjek, obični, da se borim za Tita, partizane, iako nisam iz partizanske obitelji, za onaj sustav. Vidite... Što mislite da je u tom sustavu bilo dobro, odnosno da pazite, sada kažu, nije dobro? Kažu da danas ljudi su slobodni. A ja kažem da nisu bili nikada neslobodni. Ja kao liječnik mogu svjedočiti. Imao sam gotovo bezbroj primjera. Čovjek je bolestan. Ja mu otvoram bolovanje. On me pita: doktore, šta vi to radite? Kažem: pa otvoram bolovanje. On kaže: ma kako bolovanje, kako bolovanje, gazda će mi dati otkaz. Čujete, vi niste mogli reći Tito je idiot, Tito je blesan, Tito je ovaki onaki. Danas vi to možete reći Sanaderu i Mesiću i bilo kome, ali nije to sloboda. Ljudi su neslobodni, ekonomski su neslobodni, ljudi su ustrašeni, ja to mogu se doći kao liječnik. Dobro, da se vratimo sad, doktore Mandariću, na temeljno pitanje u našoj emisiji. Dakle, što vi mislite o ovoj raspravi koju sad vodimo? Biste li vi zabranili Thompsonove koncerte? Gledajte, da se malo vratim na profesora Banca u vezi zabrane. Gledajte, ako predsjednik jedne parlamentarne stranke
Doduše, on je šarlatan, lažni magistar i tako to. On je donedavno imao u svojem uredu sliku Ante Pavelića. I to nije bilo zabranjeno. Ali on je primjer. On je vrlo jasan primjer ostalima. I naša se vlast nije jasno odredila prema tim stvarima grozem iz prošlosti. Naš treći gost, dr. Ivo Golštajn. Gospodine Golštajn, vi imate dosta slična stajališta kakva ima i dr. Banac. Naime, vi smatrate da cijeli taj desni radikalizam u Hrvatskoj nije imao puno uspjeha, tako, u proteklih godina, bar se to ne vidi na izborima. Gledajte, činjenica je da ga praktički nema u Saboru. To za nekoga, dakle, taj desni radikalizam koji je nedemokratski, odnosno antidemokratski. Za neke je to dobra činjenica. S druge strane, to je opasnost. On se prelio na stadione, u koncertne dvorane. Postoje svoja vrsta kontrakultura koju je puno teže nego u jednoj saborskoj raspravi kontrolirati. I utoliko je zapravo glasnogovornik te kontrakulture postao Marko Perković Thompson. Dakle, mi nemamo istaknutog političara na desnici koji može formulirati jednu, ja bih rekao, prihvatljivu desnu ideologiju i provedbenu politiku, ali imamo Marka Perkovića Thompsona. Ja bih se vratio na Thompsona. Postavlja se pitanje zašto se na njegovim koncertima diže desnica, viče za dom spremni, ubi Srbina i tako dalje. Zašto se to ne događa na Džibonijevim koncertima ili Oliverovim? Već je rečeno, dakle, citirane su njegove pjesme. Ja bih se vratio na početak filma, kad on tamo kaže, pjeva zapalit ću krajinu do Knina, zapalit ću 2-3 srpska štaba, da ja nisam dolazio džaba. To su riječi koje sam citirao. Vi ste analizirali sve njegove pjesme, pa ste... Pa, ne baš sve, nemam ja toliko vremena da analiziram sve njegove pjesme, ali samo neke. Prema tome, to je napravljeno prije Oluje. Dakle, to je pjesma koja potiče na određene kriminalne radnje. Dakle, on kaže, zapalit ću krajinu do Knina. I to pjeva sada na koncertu, mislim da je to bilo na Poljudu, ovaj koncert. Dakle, prije samo koju godinu. Onda se u jednoj pjesmi, koja je danas vrlo popularna, govori o kupreškom junaku, odnosno kupreškim junacima. Mi moramo znati koji su to kupreški junaci. To su, dakle, to je Crna legija, jedna od naj, ja bih rekao, poznatijih ustaških jedinica, ali koja je apsolutno bila uključena u niz zločina, koja je 42. u ljeto obranila Kupres od partizana u jednoj velikoj partizanskoj ofenzivi u kojoj su partizani zauzeli čitavu zapadnu Hercegovinu i neke, dakle, i Livno, i Tomislavgrad, i Šujicu, i Prozor, ali nisu uspjeli Kupres osvojiti. I to su ti kupreški junaci koji ne samo da su doslovce klali tih godina, nego su i na samom Kupresu tih dana i tih tjedana počinili najmanje 2, vjerojatno 4 masovna zločina nad srpskim civilima, dakle, uglavnom ženama i djecom. Prema tome, ljudi, ja mislim da, ja ne bih govorio o tome treba li zabraniti ili ne zabraniti, ili zabranjivati ili ne zabranjivati Thompsonovaj koncert, ali ja bih volio, evo, i putem ove, hvala Bogu, putem ove emisije, da govorimo o tome koje su to poruke. I kada ljudi pjevaju o kupreškim junacima, onako u 1:30 u noći, već uz 3., 4. ili 5. pivu, nek znaju koji su to ljudi i koje se ljude u tim pjesmama slavi i što, o čemu oni pjevaju. Prema tome, kada Oliver pjeva Vjeruj u ljubav, ja mislim da je on veći Hrvat od Thompsona. Nego kada ovaj pjeva Zapalit ću krajinu do Knina i sve te druge poruke u tim svojim pjesmama pronosi. Imate u toj pjesmi Na ljutu ranu ljuta trava, on kaže, pjeva o ustaškoj košulji. O tome da je to djedova košulja, njegova košulja i da je, kaže, na tavan stavi tu košulju, za mene je spremi, bit će ona opet i sinu po mjeri. Dakle, to je jedna, ja bih rekao, vrlo jasna, zatvorena ideološko-politička poruka.
I nema apsolutno nikakve dvojbe o tome da je Marko Perković Thompson propagator ustaštva. A sad možemo govoriti o tome što je to ustaštvo i što je ta bila nezavisna država Hrvatska. Ja bih počeo, recimo, od definicije nezavisne države Hrvatske, da je nezavisna država Hrvatska bila na olimpijskim igrama u Pekingu, onda bi na veliku žalost tih pristalica osvojila samo dvije medalje. Jer bi Snježana Pejčić i Branka Vlašić osvajale medalje za Italiju, a Filip Ude za Mađarsku. Prema tome, samo dvije medalje. To govori o tome koliko je ta Hrvatska zapravo bila Hrvatska. Bez Splita, bez Rijeke. Dobar, nisu tu samo te teritorijalne stvari. Mislim, postoji i ta narav režima koja je sporna. Ma gledajte, i narav režima, ali i stvarni domašaj vlasti tog režima. Tuđman je rekao, i vi ste citirali u ovoj reportaži, onu čuvenu rečenicu, NDH nije bila samo kvislinška tvorevina, nego i izraz stoljetnih težnji hrvatskog naroda za samostalnom državom. Ja bih tu rečenicu potpisao, ali da je Tuđman pridodao još jednu rečenicu koju nikad nije pridodao. A to je, ta rečenica glasi, ali su Hrvati, dakle hrvatski građani, ne samo hrvatski građani, nego Hrvati po nacionalnosti i katolici po vjeri, u velikom broju ubrzo shvatili da to nije ta država koju su oni željeli. To nije sada samo jedan iskaz političke korektnosti, da ja želim biti korektan, nego je to činjenica. Ljudi su se vrlo brzo razočarali. Već u ljetu 1941. su ljudi bili gladni. A da ne govorimo o zimi 1941. 1942. Onda su došle, u srpnju 1941. su se prve plakati lijepili sa obavijestima o prekim sudovima, koji je uključivao streljanje babica zato što su počinili abortus. I streljanje ljudi koji su slušali nepoćudne radiostanice. I ljudi su se vrlo brzo počeli povlačiti. Govoreći o pravoj prirodi tog režima i govoreći o svim mogućim društvenim i političkim implikacijama vladavine, četvrogodišnje vladavine u Hrvatskoj tog režima, dakle ne govorimo o Srbima, o Židovima, o Romima, nažalost o kojima se najmanje govori, ali taj zločin, taj genocid nad Romima je bio gotovo 100%. Dakle, ne govoreći uopće o tome, nego govoreći o odnosu režima prema Hrvatima i katolicima, mislim da se najjasnije i najbolje može definirati prava priroda režima i prezentirati javnosti o čemu se tu radilo zapravo. Znate, govori se o tome da je masovni zločin počinjen od strane partizana. Da, Bleiburg i tako dalje. Ali veće zločine nad civilima, ženama i djecom, je radio ustaški režim. Recimo, 1944. u Zagorju. Jedinica pod vodstvom Rafe Bobana je u jednom partizanskom stelu izdvojila 35 ljudi, uključujući i, recimo, 8-godišnju djevojčicu, i sve ih postreljala. Prema tome, usred Hrvatskog Zagorja, dakle, u 100%-nom hrvatskom kraju. Da ne govorim o tome da su njemački saveznici i talijanski saveznici, dakle, ustaša, počinili niz zločina diljem Hrvatske nad Hrvatima. I činjenica jest da su Hrvati stradali u konačnici, da završim s time, da je hrvatskih žrtava na antifašističkoj strani i od civilnih žrtava od strane ustaša, Njemaca, Italijana i četnika, naravno, bilo više nego li na fašističkoj strani. Mi imamo toliko puno antifašističkih spomenika koji jesu i nisu... Imali smo, više nemamo. Imali smo i kojih imamo i nemamo. To sam htio dometnuti. Kojih imamo ili nemamo, recimo u Vodicama, u Primoštenu, u Tisnome, dakle iz vašega kraja. Stotine i stotine, odnosno u malim mjestima, preko 200 dečki koji su stradali u partizanima. I isto tako fašističkih žrtava, žrtava fašističkog terora. Na prste jedne ruke se mogu zbrojiti oni koji su stradali u ustašama. Prema tome, nije to samo, ja bih rekao, politička korektnost što se Hrvatske tiče. Da govorimo o antifašizmu kao uistinu bastionu nove Hrvatske, dakle, samostalne Hrvatske države od 1990. Nego je to notorna povijesna činjenica. Dakle, ja nisam ovdje došao kao političar, došao sam kao historičar i kao čovjek kojem je povijesna istina
zapravo posao, profesija, prenošenje povijesne istine. I mogu odgovorno tvrditi da je to tako. Idemo čuti našeg najmlađeg gosta u večerašnjoj emisiji. To je gospodin Mario Šimunković, predsjednik Udruge mladih antifašista grada Zagreba. Najprije nam, gospodine Šimunković, recite nekoliko riječi o tome što je to vaša Udruga mladih antifašista, koliko djeluje, koliko vas ima, ko su članovi? Pa evo, Udruga mladih antifašista grada Zagreba je prije svega nepolitička udruga mladih koja se bori protiv svih oblika fašizma, nacionalizma, antisemitizma, homofobije, rasizma i drugih. Bori se isto tako protiv rasne, vjerske, spolne, dobne i drugih oblika diskriminacije, kao i svih oblika mržnje, netolerancije i nasilja prema različitim skupinama. Udruga broji negdje oko 50-ak članova do 25 godina starosti. Kakav je vaš stav u slučaju ove teme u kojoj večeras raspravljamo? Dakle, mislite li da bi trebalo zabraniti Thompsonove nastupe i Thompsonove pjesme?